kandidata za budućeg predsjednika Republike Hrvatske. Lijepo, kolege Radinu, drago mi je da smo ovdje u Puli, ovdje u Vijećnici, da mogu pozdraviti. Poštovanje, neko, hvala Bogu. Hvala. Samo to, ako je iko zaslužio prvo mjesto ti. Kako? Stjepan. Ajmo. Idemo. Opet. Bravo, još jedan. Da se izvučemo. Dolovku najmanje. Ovdje mi se potpišite. Tu? Da. Ovdje di obitelj. A je tamo. Ono novu kad smo... Je, ono su malo i popravljali. Sad ćemo popiti kavu, malo vode. Sjedite, dečke, popijte.